zastupnik Ivan Sinčić. Hvala vam gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora. Evo, htio bih se uključiti u ovu raspravu. Prije svega htio bih pohvaliti i čestitati i zahvaliti sve one ljude, a to je plemenita vještina, koji iz ničega su sposobni stvoriti nešto, koji su tu ideju spremni pretvoriti u nekakav projekt i onda to još prodati i kamo sreće prodati negdje van na vanjska svjetska tržišta. Međutim, Hrvatska na tom putu ima jako mnogo problema još uvijek. Evo, spomenut ću samo, citirat ću to jest nešto je objavljeno, mislim u Slobodnoj Dalmaciji, od strane, znači to je bio intervju sa gospodinom Ivanom Mrvašem, izumiteljem pametne klupe. Mislim da problemi ne počinju samo kod nedostatka inkubatora. Glavni problem je što ljudi koji imaju ideju ne znaju kome bi se uopće obratili. Kroz zadnjih nekoliko mjeseci često mi se preko društvenih mreža javljaju ljudi koji imaju zanimljive ideje, a ne znaju kome bi se obratili i uputili ih na daljnje korake. Oni koji se bave softverom već se nekako snađu, ali oni koji se bave fizički opipljivim proizvodima, hardverom, imaju puno više problema i to govorim iz iskustva. Kaže dalje da nisam imao očevu radionicu, valjda u garaži, i alat, sumnjam da bi ikada nastala pametna klupa. Stvarni proizvodi zahtijevaju veći tim ljudi, ali i vrhunsku opremu s kojom ćete izraditi prvih nekoliko prototipova. Ponovno ćete morati izdvojiti određena sredstva da bi uopće dobili prototipove. Tu navodi dalje primjere o alatu i tako dalje. Kraj citata. Znači, ono što je rečeno ovdje ranije, realni sektor je ono što može izvući našu zemlju. I to je nešto što je daleko vrijednije u smislu napora od javnog sektora. Mi moramo, ja apeliram ovdje i prema Vladi, i prema HAMAG-u, BICRO-u i drugim institucijama, da se napravi nekakav klaster gdje će doći ljudi sa idejom, gdje će im projektantski i konzultantski uredi pomoći da od ideje naprave projekt. Neka se da 1 milijun, 2 milijuna kuna, 1000, 2000 kvadrata, neka se napravi neka radionica gdje će dolaziti ovakvi ljudi, gdje će se raditi prototipovi i onda ćemo dalje moći raditi proizvode. To je proces koji u Hrvatskoj, koliko je meni poznato, a slušam ovakve priče na dnevnoj bazi, nije do sada zaživio. Dakle, dajmo tim ljudima koji imaju ideje, koji nešto žele raditi svojim rukama, a to je rijetko, kažem opet, da rade. Dajmo im da rade, dajmo im novaca, ukrotimo im banke, srežimo im birokraciju, srežimo im korupciju i proglasimo one koji uspiju. Jedan dio naravno neće uspjeti, to je isto prirodno. Probat će neki drugi puta s nečim drugim. Koji uspiju nacionalnim herojima i dajmo im da rade. Evo jedan apel prema institucijama. Što se tiče vašeg izvješća, hvala vam na svemu što ste napravili do sada. Hrvatsku čeka još dugi put u razvoju realnog sektora i o tome da se ideje počnu cijeniti, a ne uhljebljivanje i ko zna što u hrvatskome društvu. U načelu podržat ćemo vaše izvješće. Hvala.